ove godine, ovim vas želim izvijestiti da Hrvatska radiotelevizija namjerava do kraja siječnja 2022. godine stupiti u poslovni odnos sa trgovačkim društvom RobaGo za usluge informatičko-grafičke potpore programa i interaktivne grafike. Prije imenovanja na funkciju glavnog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije bio sam suvlasnik tvrtke RobaGo, kao jedan od osnivača, a svoje sam suvlasničke udjele prodao kolegi partneru i više tamo nemam poslovnih interesa. Međutim, postoji poslovni interes nastavka 27 godina duge suradnje između HRT-a i RobaGo trgovačkog društva. HRT je zatražio ponudu od dva trgovačka društva koje nude navedenu uslugu u Republici Hrvatskoj, to su RobaGo i Croatel d.o., pri čemu je trgovačko društvo Croatel d.o. ponudilo veći iznos nabave usluga od trgovačkog društva RobaGo. U cilju postupanja u skladu sa odredbama Zakona o sprečavanju sukoba interesa i vašim mišljenjem za sklapanje poslovnih poslova s trgovačkim društvom RobaGo, obavještavam vas da sam u potpunosti izuzet iz procesa odlučivanja, te da ću za konačnu odluku i potpis ugovora opunomoćiti svoju zamjenicu, ravnateljicu poslovanja poslovne jedinice programa Mariju Neći. Dakle, ono što je činjenica u ovom predmetu jeste da smo mi 29. listopada donijeli mišljenje u kojem smo dužnosniku rekli da zapravo nema zapreke da to trgovačko društvo sklopi poslove i ugovor o poslovnoj suradnji sa Hrvatskom radiotelevizijom, budući normalno uz uvjet da poštuje, bio bi uvjet da poštuje sve ono što smo uvijek govorili da se mora deklarirati i izuzeti, međutim ovdje se radi o jednoj specifičnoj situaciji, a to je situacija u kojoj je dužnosnik netom prije početka obnašanja dužnosti ravnatelja Hrvatske radiotelevizije, on kaže ovdje u ovom mišljenju prodao svoje vlasničke udjele, međutim on ih je zapravo prepustio suvlasniku bez naknade. Prodati se nešto može čak i samo za jednu kunu, ali i ta jedna kuna mora postojati. Ovdje to nismo utvrdili, dakle on je prepustio svoje vlasničke udjele netom prije stupanja na dužnost. Što reći? Čisto formalno zakonski nema zapreke nikakve da to trgovačko društvo posluje i dalje sa Hrvatskom radiotelevizijom. On je i sam naveo da će se potpuno izuzeti iz odlučivanja i da će to prepustiti drugima i da će odluku i ugovor sklopiti neko drugi, a ne on. Prema tome, mi jedino što možemo u ovoj situaciji dati mišljenje da može, da to trgovačko društvo može sklopiti poslove sa Hrvatskom radiotelevizijom. Međutim, ja ne mogu a ne reći nešto što smatram da je nužno reći od strane tijela, kao što smo mi od strane tijela koje se zalaže za transparentnost i za sprječavanje potencijalnog sukoba interesa. A to je, čini mi se, da je ovaj baš primjer, ogledni primjer onoga za što smo se mi zalagali prilikom izmjena i dopuna, odnosno izmjena i donošenja novog zakona o sprječavanju sukoba interesa. U starom zakonu, a i u novom, postoji jedna odredba po kojoj članovi, ako dužnosnik, odnosno obveznik, prepusti svoje vlasničke udjele nekom od članova svoje obitelji, ne može ta osoba dvije godine poslovati sa tijelom u kojem dužnosnik obnaša, odnosno obveznik obnaša dužnost.